Koja je poruka mi stiže od Zokija? Kao... Bukvalno kao da sam ja njega otero. Šta sam krenuo ljudi da vam pričam? I ništa, Mihajlo kako se zove, vraća se, znači mi snimili klip, snimili smo za njega, rekao sam vam, uh, on prvi put probao McDonald's i ništa, znači uh, to je ljudi, uh, Miki je tu došao u petak, Subotu smo snimali, zabavali se i u nedelju Mihajlo Madice vraća, ljudi moji. Prijoj! Mihajlo Madice vraća i šta se dešava dalje, brate, ostavljam ja njega na stanici i sve to. Išao je kod Đure, ne znam da li znate Đuru, jednog našeg druga, ali išao je kod njega da probaju da vrate kanal. I, brate, ja sam se tu s Mikijem pozdravio, išao sam u banju u Mađarsku, nije ni bitno, ujutro sam išao u nedjelju. A, vodio sam, kako se zove, kevicu, išao sam sa, sa sestrom. Znači, nas troje smo išli, a Miki ja sam ostao kod i on će ga odvesti na autobus za pirot i sve to. I ljudi, stiže meni, brate, isti dan u nedelju, ne, u ponedjeljak mi stiže od Zokija, od Ćalete, od, od Mihajla. Znate koja je poruka mi stiže od Zokija? E, Zoki mi je napisao, pogledajte ovo, gde ste Mihajlo je otputovao bez pozdrava? Znači, kao, bukvalno kao da sam ja njega otero, razumete? Ja tu gledam, ja, ja pročitam poruku i ne vjerujem brate šta mi je Zoki napisao, mislim ono ispada baš glupo, razumiješ, a nije bilo tako. I ja, ja napisao kao, kako bez pozdrava, jutro smo se lijepo pozdravili, ne razumijem, kod Đure sam ga ostavio. Ja napisao za Mikija. I onda je on napisao kao, greška je do mene, očigledno nisam u toku. E, tako da, izvinio mi se Zoran, što, mislim ispalo je malo lupo što mi je to čovjek napisao, ali dobro pogrešio je kao, Mihajlo otputovo bez pozdrava, kao da sam ga ja, ja sam ga stvarno ljudi lepo ugostio i sve, i on mi je to napisao kao da sam ga brate otero, razumete kući. Ali, eto, Goldini oduzeli noge, ne razumijem. Ali eto, kako se zove, to je prepiska mene iz Okija, to je to posljednje što smo se čuli. Mihajlo, stvarno, bukvalno zahvalio se brate e, što sam ga go gostio, čak mi je napisao i poruku Mnogo je dobar Mihajla, evo vidite Goldi hvala na svemu i na gostoprimstvu Ne znam da li se vidi, ma vidi se Hvala na svemu i na gostoprimstvu hvala. Drago hvala. mi je Miki što si doško, došao Uskoro ti šalje McDonald's, aha da Miki ja sam s tim u McDonald's, evo ja, možete to da vidite malo Co bre, njegov video, hvala Co Evo ljudi Miki je ovdje u McDonald'su, prvi, prvi put je ovdje probao McDonald's, neću sad da otkrivam njegov video, ali to ćete vidjeti, ne znam na kom kanalu.